neposredni lokalni izbori, odnosno neposredni izbori gradonačelnika, potvrditi puno njih koji su se u protekle 4 godine dokazali svojim radom, ali i entuzijazmom i novim idejama i zapravo su na taj način pokazali i ljubav prema gradu u kojem, bez obzira da li rođeni ili ne, žive i u kojem vide i svoju budućnost. Nezahvalno je naravno pri tome isticati bilo koga, no eto, ipak da idem kao koordinator udruge gradova tom logikom, moram istaći našeg predsjednika gospodina Obersnela. Ne moram spominjati što je sve učinio, iz dana u dan se to vidi. Moram istaći isto tako i gospođu Nedeljku Klarić, gradonačelnicu Šibenika, i ono što ona vrlo često s ponosom ističe, prvu ženu na mjestu gradonačelnika, odnosno u fotelji gradonačelnika, koja ne djeluje samo politički, već djeluje i velikim entuzijazmom i velikom dozom topline, ženstvenosti jako, tako mogu reći, nadam se da mi ona to neće zamjeriti. I moram istaći isto tako potpredsjednika naše udruge, gospodina Borića, gradonačelnika grada Belišća. U nekoliko navrata je rekao, ah, to je jedan mali grad u Slavoniji, međutim, ja to jednostavno ne dopuštam i ne bih nikada rekla, jer sudeći po gradonačelniku, to je sve samo ne mali grad. Naravno, nezahvalno je bilo koga izostaviti, a izostavila sam mnoge. Jer ima gradonačelnika i u manjim sredinama, i blizu Zagreba, i na otocima koji se, ali stvarno lavovski, u okviru ovih suženih ovlasti, u okviru raznoraznih ograničenja koje nam zakoni nameću, bore stvarno doslovno kao lavovi za gradove kojima su na čelu. I ja sam stvarno osobno vrlo uvjerena, čvrsto u tom stajalištu da će puno takvih pozitivaca, puno takvih entuzijasta biti izabrano na neposrednim izborima, jer u konačnosti to je to. To je poanta. Građani vrlo dobro prepoznaju onoga koji voli svoj grad i koji je spreman, bez obzira na političke preference i za i normativu itd., dati stvarno sebe. Jer neposredno izabrani gradonačelnik će trebati upravo to, dati sebe gradu. I vjerujem da će kandidati koji se uopće budu kandidirali biti toga svjesni.